Moje ime je Božić Lidija. Ja sam predsjednica Vijeća Makedonske nacionalne manjine pri gradu Rijeci. Gospodina Hodžića sam upoznala prije nekog vremena. Doduše upoznali smo se prije nego što je postao saborski zastupnik. Bilo nam je veliko zadovoljstvo da je tu sada gdje je, da je došao na tu poziciju. Od prvoga dana imamo jako lijepu suradnju. Imamo puno planova u gradu Rijeci. Nadam se da ćemo ih uspjeti ostvariti. Malo nam poteškoće doduše stvaraju financije, ali ništa što do sada nismo uspjeli riješiti, pa se nadam da će i u buduće biti tako. Ujedno se i zahvaljujem gradu Rijeci, Primorsko-goranskoj županiji i Republici Hrvatskoj za sva sufinanciranja koja su nam do sada pružali i nadamo se i u budućnosti tako lijepoj suradnji. Evo, i zahvaljujem gospodinu Arminu Hodžiću za sve prilike gdje nam je ukazao čast do sada da se možemo podružiti i nadam se da će tako ostati i u buduće.